Ne stišavaju se reakcije na ovo vrtoglavo podizanje vlastitih plaća. Zaposlenima u državnom i javnom sektoru nakon niza sindikalnih akcija uglavnom su bila minimalna povećanja, a sada političarima enormne povišice bez štrajka i preko noći. Reakcije sindikata ima Kristina Čirjak. U svibnju su pred zgradom vlade vatrogasci zahtijevali veće plaće i bolji položaj. Još nisu dobili ništa. Štrajkali su lani državni službenici i namještenici u pravosudnim tijelima. Tražili su 400 eura, dobili upola manje. Možda nije to u jednom mahu trebalo ići linearno za sve. No, ako gledamo to prošlogodišnji štrajk, a oni u ovom trenu ne moraju štrajkati, da je naš zahtjev za povećanjem od 400 eura službeničkih plaća bio potpuno logičan. Potpuno nelogičnim ovo povećanje smatraju u najvećem sindikatu. Plaće kada mi pregovaramo kroz kolektivno pregovaranje, neovisno o privatnom, državnom i javnom sektoru, vrlo rijetko idu kada više od 10% do 10%, 12%, pa i ovo zadnje povećanje koje se eto desilo za državne i javne službenike u prosjeku nije bilo više od 15%. Primjerenim i nužnim vidi ga ministar financija. Mislim da je ova plaća koju trenutno imaju državni dužnosnici nije zadovoljavajuća i isto tako smatram da je ovo trebalo učiniti i puno ranije. I isto tako smatram da je ovo bio jedan hrabar, odvažan politički iskorak i predsjednika vlade i vlade u cjelini. Oko novih većih plaća političara pobune nema u sindikatu policije. Svima su rasle plaće, pa trebaju rasti i državnim dužnosnicima i političarima, ali sami rast plaća automatski podrazumijeva i veći angažman svih tih ljudi koji su legitimno izabrani od strane građana Republike Hrvatske. Da, rasle su plaće i učiteljima, ali nikome kao političarima. U prosjeku učiteljska plaća iznosi 1500 eura. Onoliko koliko će neki državni dužnosnici dobiti povećanje. Ovo je ponajprije snažna poruka sindikatima prije nego što krenu pregovori, a oni trebaju krenuti u rujnu. Pa da, učiteljima digneš 15%, policajcima i ostalima u represivnom aparatu 50%, a sebi naravno značajno više od toga. Nema tu komentara. Ali nikome nikada nije palo na pamet, niti je tražio ovoliko povećanje. Prisjeća se sindikalni veteran pregovora s vladom. Pa doista se ne sjećam takvog povećanja plaća. I trebalo je biti obzirniji u postotku povećanja. Trebalo je povećati u nekakvom manjem iznosu, pa kroz neko razdoblje povećavati još i istovremeno otvarati prostor da i sve druge plaće rastu. Premijer smatra da su vladi potplaćeni za posao koji rade jer i neki ravnatelji imaju veće plaće od ministara. Ja sam došao na puno manju plaću i na puno manja primanja nego što sam ostvarivao prije nego što sam došao u vladu. Pitanje je koliko će biti takvih ljudi, odnosno koliko bi bilo takvih ljudi koji bi bili spremni doći na toliko manju plaću i raditi nešto za državu. Svoj rad sami su nagradili, pa će bolje nego ministri živjeti rijetki.